Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika, evo što donosimo. Župan Blaženko Boban upriličio konferenciju za novinare na temu predstavljanja projekata konzervacije i prezentacije kulturno-povijesne baštine lokaliteta Manastirine Salona. Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije posjetiteljima nastoji ponuditi više od mora i sunca te im otkriti dosad nepoznati šarm Srednje Dalmacije. U Zavjetrini poslije izbornih orkana, mirna kakva oduvijek jest luka, županijska skupština i ovog ponedjeljka održala je svoju sjednicu, slijedi izvještaj. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban održao je konferenciju na temu predstavljanje projekta konzervacije i prezentacije kulturno-povijesne baštine lokaliteta Manastirine Salona. Naša županija i inače, s obzirom na svoj arheološki potencijal, mora biti u velikoj sprezi sa bilo kojim arheološkim institucijama, a poglavito zahvaljujući ravnatelju Jurčeviću sa Arheološkim muzejom u Splitu. S druge strane imamo arheoloških lokaliteta jako puno, ali istaći Salonu i Manastirine uistinu je zlata vrijedno. Kad kažem da Arheološki muzej u Splitu od svih eksponata kojih ima je 80% iz Salone. 80% eksponata je iz Salone ili vezane za Salonu. Zbog toga je i naša obveza, i ne samo obveza radi turizma, radi gospodarstva, radi prezentacije svega onoga što je tamo nađeno nama, nego i radi samih turista, ali i upoznavanja domaćeg stanovništva koje blago i koji potencijal imamo. Pročanica Dorčić sistematizirala je financijsku raspodjelu podupiranja valoriziranih lokaliteta. Inače, Splitsko-dalmatinska županija, Upravni odjel za turizam, pomorstvo i promet, provodi jedan hvale vrijedan program, program arheološkog turizma. 2023. godine financirali smo 9 vrijednih projekata, ove godine nastavljamo s aktivnostima, imamo planiranih prijavljenih 12 izuzetno dobrih projekata. Naša suradnja na prezentaciji, valorizaciji i zaštiti lokaliteta na manastirinama traje od 2022. godine, kada smo u iznosu sa tadašnjih 86.000 kuna, odnosno nešto malo više od 11.400 eura, sufinancirali istraživanje, prezentaciju, zaštitu groba Svetog Dujma i njegovog nećaka biskupa Prima. Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije organizira novu turističku turu Zelena linija. Predstavlja ljepote Dalmatinske zagore. Tura koja je krenula danas ujutro, turista je prvo povela prema centru za posjetitelje u Dugopolju, koji postaje polazišna točka izleta u Dalmatinsku zagoru. Ponovo, ali ove godine idemo korak dalje. Do sad smo dovodili na vrata Dalmatinske zagore, a sad ulazimo. Ulazimo ono skriveno, ono nešto što je prekrasno. To su staze naše povijesti, staze outdoor aktivnosti, vrhunske gastronomije, vjere i svega onoga što nam je povijest ostavila. Te izabrati da svaki dan idete na drugu turu. Jedan dan ćete ići hodati po Mosoru, hodati starim rimskim cestama, upoznati naše utvrde. Drugi dan ćete se spustiti niz Cetinu u kanuima, kajacima, a onda ćete malo do Alkarskih dvora, pa onda jahati kroz ogorje, kroz ove netaknutu prirodu, ali svaki dan treba ili peka, ili uštipci, ili pršuti i svaki dan treba čaša vina. Župan Blaženko Boban vjeruje da će se ovakvim ponudama produžiti sezona. Dalmatinska zagora pravi je raj. Kako bi pronašli ovaj nerezvikani dio Srednje Dalmacije, ne morate ići daleko od Splita. Nama je uistinu cilj kako u drugim segmentima življenja na području Splitsko-dalmatinske županije, tako i u segmentu turizma, disperzirati turizam, o kojem sam ja vrlo često govorio i po horizontali i po vertikali. I po horizontali kad govorimo o vremenskom periodu, dakle i od 3., 4. i 10. i 11. mjeseca, po mogućnosti svih 12 mjeseci u godini, ali isto tako i po vertikali. Vidite koja prekrasna priroda. Ovdje, tek 10 km od centra grada, centra naše Splitsko-dalmatinske županije, od centra Splita. A da ne govorim, sada kroz ove 4
ture koje se organiziraju iz ovog centra ovdje u Dugopolju iz našeg skrivenog habitata, odnosno skrivene Dalmacije, do Imotskih jezera, do Cetinskog kraja, Ogorja, cijelog tog područja, Kliške tvrđave koje smo prošli i divili se iz autobusa otvorenog u visine se vinula tvrđava, ljudi nekada radili, povijest živjeli. To je ono što želimo, to je ono što sada radimo, to je ovom zelenom linijom uvedeno. Dakle, lani je već bila zelena linija, ali ove godine imamo dvije zelene linije, imamo jednu koja će proći te destinacije do skrivene Dalmacije, a jednu od skrivene Dalmacije disperzirati skroz u unutrašnjost naše Dalmatinske zagore. Ljudi će biti zaista oduševljeni. Također istaknuo kako županija razmišlja i o otocima, kako ih povezati sa Zagorom. Ono što dodatno moramo raditi, a to je i naše otoke povezati. Održana je 27. sjednica Županijske skupštine Splitsko-dalmatinske županije. Na dnevnom redu je bilo 18 točki, među kojima su godišnji izvještaj o izvršenju proračuna za 2023. godinu, te izvještaj o izvršenju financijskog plana Županijske uprave za ceste Split za 2023. godinu. Župan Blaženko Boban izdvojio je 3 točke. Jedna od njih je završni financijski izvještaj. Jedna od točaka je završni izvještaj, financijski završni izvještaj, gdje moram reći da smo izuzetno dobro poslovali prošlu godinu, ostvarili smo višak od nekih 18 milijuna i 400 tisuća eura, međutim moram naglasiti da je 15 milijuna i 700 tisuća eura već rezervirani na sredstva za projekte koje se provode u više godina, a pravi višak je 2 milijuna i 700 i nešto tisuća eura kojeg ćemo prilikom sljedeće sjednice rebalansa proračuna rasporediti po pristiglim programima i aktivnostima, naravno i željom građana na samom terenu. Ostale točke dnevnog reda obuhvatile su pomorsko dobro. Stoga je točka 7 o utvrđivanju morskih plaža na kojima će se provoditi praćenje kakvoće mora za kupanje, te točka 8 plana rasporeda nautičkih sidrišta iznimno bitna za poduzetnike. Točka 9 o davanju koncesije na zahtjev na pomorskom dobru u svrhu korištenja luke posebne namjene, sportske luke, predio jugozapadni dio sportske luke Mornar, grad Split. Boban se osvrnuo i na točku koja se odnosi na sidrišta, a pročelnica Dorčić dodala. Kao što u pomorskom dobru smo u puno toga preteče, tako i ovome donijeli smo mapu sidrišta, njih 69 na području Splitsko-dalmatinske županije, a temeljene su na prostorno-planskoj dokumentaciji Splitsko-dalmatinske županije. Ono zbog čega su ona važna, a to je da temeljem današnje, ako Bog da, donesene odluke, sve lokalne zajednice koje donose svoj prostorni plan moraju se pridržavati i te mape sidrišta i ugrađivati u svoj prostorni plan. Sve druge koncesije za sidrišta neće biti moguća. Neće biti moguća. Isto tako, ta sidrišta su rađena i temeljem mape koja je radila naša javna ustanova More i Krš, a radi se o Travi Posedoniji i ona je uzeta u obzir da ne bi se oštećivalo sidrištem i ta zaštićena trava. Ovo je rezultat dugogodišnjeg rada Upravnog odjela za turizam, pomorstvo i promet i suradnje sa javnom ustanovom za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode, more i krš. Prethodila izrada studije sidrišta na temelju koje se i koncesioniralo do sada i vodilo se uvjetima i studije sidrišta prilikom izdavanja i lokacijskih dozvola, ali nije bila obvezujuća. Ono što je prostorni plan usvojen upravo na ovoj županijskoj skupštini predvidio izradu plana nautičkih sidrišta. Zašto nautička sidrišta? Jer je novi zakon o pomorskom dobru i morskim lukama donio jednu novost, a koja znači da se sidrišta dijele na prirodna morska sidrišta i nautička sidrišta. Što znači nautičko sidrište? Dio morskog akvatorija na kojem je omogućeno sidrenje, sidrena polja ili vez i ili vez, a sve na temelju ugovora o koncesiji. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav.